U srijedu 24. siječnja u Sarajevskoj prvostolnici služavke Malog Isusa zajedno s pristiglim prijateljima Malog Isusa iz Gromiljaka, Lepenice i Kiseljaka obilježili su 175. rođedan prvog vrbosanskog nadbiskupa i utemeljitelja družbe služavki Malog Isusa. Nakon okupljanja kodočasnika i vjernika najprije moljena krunica, a potom je misno slavlje predvodio velečasni Jakov Kajnić, duhovnik u vrbosanskom bogoslovnom sjemeništu u koncelebraciji nekoliko svećenika među kojima je bio velečasni dr. Pavo Jurišić, postulator u kauzi sluge Božega Josipa Štadlera. U svojoj propovjedi velečasni Kajnić predstavio je lik i dijelo nadbiskupa Štadlera te posebnu povezanost sa svetim Franjom Saleškim na čiji je blagdan rođen. Razmišljajući o današnjem danu, evo upravo su mi ove riječi došle kao nadahnuće, jer se te riječi uistinu odnose na našeg prvog nadbiskupa, slugu Božjega Jospa Štadera, koji je pokazao veliku ljubav. Veliku. U Isusovoj oporuci na posljednjoj večeri važne su Isove riječi ljubite jedni drugi. Naš nadbiskup je u potpunosti bio upravo izvršitelj ove Isusove oporuke. A danas crkva slavi jedan spomen dan Svetoga Franje Saleškoga, Svetog biskupa koji je rođen 1567. godine a umro 1622. godine. I pronašao sam jednu njegovu misao da vidite u čemu je ta njegova svetost, jer je on isto tako živio kao sveti biskup na poseban način tu Isusovu zapoved ljubavi. Na mjestu on kaže, kad ga tako želimo biti dobri anđeli, a da pritom zaboravimo biti dobri ljudi. Kaže on, tva će te nesavršenost pratiti do groba i nikad nećeš moći hodati, a da pritom ne dotakneš zemlju ništa ti ne koristi letjeti, nego je potrebno pustiti da svakog dana umire u mali nesavršenosti i biti svjestan da unatoč tim slabostima Bog vidi pripravnost našeg srca. Na kraju misnog slavlja svi su se okupili na Štadlerovom grobu gdje je velečasni Kajnić vodio molitvu za njegovo proglašenje blaženim. Potom su prijatelji malog Isusa izveli kratku priredbu. Misno slavlje pjevanjem je animirao zbor svetog Ilije proroka iz Kiseljaka. Sluga Boži Josip Štadler rođen je 24. sječnja 1843. u Slavonskom brodu. Zarađen je za svećenika u Rimu 1868. Postao vrh bosanski nadbiskup 15. sječnja 1882. Umro je u Sarajevu 8. prosinca 1918. Pokrenut je dijecezanski postupak za proglašenje blaženim i svi su dokumenti na dijecezanskoj razini predani Kongregaciji za kauze svetaca u Rimu.